Izdajnici završe znate kako, a vi to jeste. Gospođa Karolina Vidović Krišto, izvolite. Najprije ću se obratiti gospodinu Plenkoviću, jer pouzdano znam da čita i gleda sve što ugrožava njegov i koruptni poredak njegovih moćnika. Dakle, gospodine Plenkoviću, možete vi vrijeđati i protuustavno i protuzakonito cenzurirati i uskraćivati mogućnost govora, ali to ne mijenja činjenicu da ste protuustavno, protueuropski i protuhrvatski blokirali pravni poredak, a u korupciji ste toliko duboko da vam se više ni uši ne vide. Po briselskim hodnicima, to sam čula, postoji doskočica, nemoj biti korumpiran ko Plenković. Vi razarate sve demokratsko i sve hrvatsko. Mislite da Anušićem možete prekriti vašu zaštitu srpskih ratnih zločina koju putem svog koruptnog DORH-a provodite? To vam neće proći. Mislite Anušićem otkloniti gnjev hrvatskog naroda koji ste izazvali svojim lopovlukom i svojim izdajama? I bojite se navijača u Vukovaru. I trebate se bojati. Ovo nije nikakav ekstremizam, već borba za pravnu državu i demokratske vrijednosti koju vi u potpunosti uništavate. Izdajnici završe znate kako, a vi to jeste. Da, i jaja na vas treba bacati, jer to jest demokratski oblik izražavanja nezadovoljstva, jer ste zaslužili sve kazne ovoga svijeta zbog lopovluka i uništavanja Hrvatske koju provodite. Gospodine Anušiću, u vaše motive da uđete u ovu vladu neću, niti ne trebam ulaziti, ali je u potpunosti jasno da vi ulaskom u vladu postajete suodgovorni za politiku te vlade. I zato ću izreći one činjenice koje korumpirani mediji skrivaju, a koje u demokratskoj državi moraju biti izrečene, jer politika svake države postoji zbog naroda, a ne narod zbog politike, i mi koji ovdje sjedimo jesmo službenici hrvatskih građana. Dakle, vi, gospodine Anušiću, ulazite u vladu koja je blokirala sve državne institucije, naravno protuustavno i protueuropski, a blokirala ih je kako bi uska skupina mogla krasti i zlorabljivati Hrvatsku državu, kao i ogromnu većinu hrvatskih građana. Vi ulazite u vladu u kojoj za 5 minuta prekoračenja plaćanja parkinga dobivate kaznu, i ako je ne platite, bivate brutalno ovršeni. Ali kad Todorić ostane dužan milijarde državi, onda mu se neće oduzeti ni kosilica za travu. A Plenkovićev DORH i njegovo pravosuđe igrat će predstave za javnost, i naravno, Todoriću, ni bilo kojem drugom moćniku, neće se oduzeti ilegalna imovina. Vi ulazite u vladu koja je toliko ogrezla u korupciji da je svaki hrvatski građanin osjeća. To je korupcija koja košta milijarde, kao što su afera INA, HEP Plin, otimanje dalekovoda od strane Pavla Vujnovca i otimanje Croatia osiguranja u režiji Linića i Milanovića. Da su se sve te afere dogodile u Portugalu, Slovačkoj ili Austriji, rezultate bi već imali. Već bi odlučnom akcijom njihovi državni odvjetnici reagirali, te bi odgovarali i oni koji su odgovorni u vrhu vlasti, bili bi procesuirani i maknuti iz javno-političkog života. To se u Hrvatskoj nije dogodilo, zato što je vlada u koju vi, gospodine Anušiće, ulazite, korupcionaški uvezala i sudove, i DORH, i medije. Posljedica tog stanja su, gospodine Anušiću, osjetili vaši sugrađani u Osijeku i u Slavoniji, i to upravo zbog protupravnog i kriminalnog djelovanja onih koje je postavila upravo vlada u koju vi ulazite. To su u slučaju požara u Osijeku glavni državni inspektor Andrija Mikulić, te glavni tajnik u Ministarstvu gospodarstva Mile Horvat, zvani Topđija. Dakle, zbog koruptnog, protupravnog i zlorabljivačkog djelovanja Mikulića i Horvata Topđije, na stotine i na tisuće Osječana imat će zdravstvene tegobe. Vi ulazite u vladu koja omogućuje bankama i lihvarskim agencijama pljačku hrvatskih građana. Vi ulazite u vladu koja je Hrvatsku stavila na sivu listu država koje štite i provode pranje novca, jedina država u EU. Ulazite u vladu koja je raselila pola milijuna Hrvata.
Dakle, gospodine Anušiću, vi ulazite u vladu koja po hladnim analizama, bez ikakve emocije, djeluje izravno protiv svojih građana koji ju plaćaju. Ali postoje pitanja u kojima ne možemo biti bez emocija. Možemo li si zamisliti da njemački sud podigne optužnicu protiv poljskih, čeških ili francuskih državljana zbog njihovih navodnih zločina koji su počinili u obrani od okupatorske, agresorske njemačke vojske? To je, dakle, nemoguće. A upravo Republika Srbija diže optužnice protiv hrvatskih državljana za navodne delikte koji su se dogodili u Hrvatskoj ili u Bosni i Hercegovini. Znači, država agresor diže optužnice protiv hrvatskih branitelja, što je u potpunosti protivno međunarodnome pravu. I jest atak protiv hrvatskog suvereniteta. A što radi predsjednik vlade Plenković, koji će vama sada biti šef? On odlazi u Vojvodinu i izjavljuje da je Srbija na odličnom putu i da djeluje proeuropski. Kolegice, dakle, da je to izjavio francuski, poljski, češki ili švedski premijer, on sada ne samo da bi bio smijenjen, već bi bio uhićen i to zbog izdaje. Dakle, nemojmo imati zablude. I gospodine Anušiću, upravo vi koji ste dali osobni obol za slobodnu Hrvatsku, morate imati svijest da nitko, ali baš nitko nema pravo razarati hrvatski pravni poredak i pljačkati svoje građane. I sad ću završiti. Dakle, gospodine Anušiću, još jednom promislite. Jer do sutra imate vremena. Treba li ulaziti u družinu za koju nema nikakvih dvojbi da radi protiv svoga naroda, protiv svoje države, protiv europskih vrijednosti i protiv budućnosti naše djece? Hvala vam lijepa. Dakle, nemam više daljnjeg komentara za vladu u koju ulazite. Zahvaljujem. Gospodine Anušiću, ništa. Idemo dalje. Dakle, gospođa, molim vas, nemojte, molim vas, mir. Gospodin Prkačin. Gospodine predsjedniče odbora, gospodine budući ministre, ja sam s velikim zadovoljstvom došao na sjednicu ovoga odbora, ali nisam najzadovoljniji raspravama. Naime, oporba, kao što sam u onoj replici rekao, oporba je malo pretjerala sa politiziranjem, iako je tu bilo dobrih političkih govora. Dobrih političkih govora kojima, čini se, u ovom trenutku nije bilo mjesto ovdje, jer se radi o izboru ministra obrane u vrlo važnom i delikatnom trenutku. Sad mi pade na um, prije skoro 30 godina sam se našao u sličnoj poziciji, ne u istoj. Dražen Budiša, stvarajući koaliciju, poziva i mene i nudi mi mjesto ministra obrane, ali da poradim na sebi i tako dalje. A ja lakonski, kako ja sam velim Dražene, pošto se iz obrane ne može u napad, mene više to ministarstvo ne zanima. Međutim, moj Ivane, kotve može biti i obrane i napada. Hrvatska je u vrlo delikatnoj situaciji. Ja nisam došao ovdje voditi polemičku raspravu, nego iznijeti svoj, stavi svoje mišljenje o, pardon, iz oporbe gospodin Ostojić, a koristeći iskustvo i znanje od ranije održao je ozbiljan i vrlo vrijedan govor. Ranko, čast svaka. Dakle, da se vratim na ono što sam htio reći. Hrvatska je u vrlo delikatnoj situaciji. Hrvatska obrana je postavljena u vremenima prije 20-ak i 25 godina, kad je u svijetu bilo idilično stanje, kad je Ruska federacija, Sjedinjene države i NATO bili gotovo u bratstvu i jedinstvu. To je obećavalo dugogodišnji mir, stabilnost i tako dalje. Međutim, u međuvremenu se situacija, što kažu, stubokom promijenila. Na svakom dijelu zemlje, je li tako, gospodine Tabak, gdje god je moglo što kuhati, kuha. Ja neću biti tako zlogu kao neki, pa reći, pustit ću ja partizanke da se ispričaju, pa će onda nas... Ja neću biti zlogu pa reći da je počeo Treći svjetski rat. Ali počeo je Treći svjetski nered, sigurno. Jer je nered bio pred Prvi svjetski rat, nered bio pred Drugi svjetski rat. Čak mislim da je ovaj nered sada veći, da je ovaj nered veći nego pred Drugi svjetski rat. Najveći nered je bio pred Prvi svjetski rat i na koncu on nije završen kako treba. Mi ni dan danas ne znamo je li to bilo primirje, je li to bila pobjeda. To je bio jedino poraz Njemačke. I to je poraz ju doveo u Drugi svjetski rat vrlo brzo. Dakle, naš budući ministar se nalazi u jednoj ozbiljnoj situaciji.
a meni iznimno imponira što se radi o čvrstu karakteru, o stabilnoj osobi, a još mi je važnije da si nacionalno svjestan i politički izgrađen. I bilježit ću ti koliko ćeš puta, kao neki od kolega ovdje reći, ova vlada pod vodstvom Andreja Plenkovića. Ti ćeš svakako voditi računa o političkim stavovima i mišljenju premijera. Ali premijer nije ni bog, ni faraon. Mi smo prije godinu dana razgovarali, rekli, ovo su momačka vremena, momak za mene nije imenica, nego pridjev. To se pridjene tebi sa 50 godina kao i prije 30 godina kad si uzeo oružje u ruke. I zato vodi računa da nam se ne dogodi da ponovo mladići uzimaju oružje u ruke, a dva dana ili koliko, tri dana prije toga se naučio pucat. Mi smo neke na liniji učili pucat, dakle, da ja predlažem uvođenje vojnog roka, to je vrlo složeno i delikatno. Ali uglavnom, Hrvate treba naučiti pucat, treba ih naučiti osnovnim ratnim vještinama. To je možda neka obuka, možda neki vojni rok od 3-4 mjeseca i godišnje jednom ili dva puta da se nauče, jer gdje će ovo završiti, tko zna. Ja želim da ti budeš dobar, i to ne ministar ovaj sad za ovih 5-6 mjeseci, nego ovih 5-6-7 mjeseci do izbora i barem još dva mandata da složiš Ministarstvo obrane kako Bog zapovijeda. Hvala lijepo. Zahvaljujem, zastupniče. Možda bi predsjednik odbora za obranu. Moram se zahvaliti Anti. Ja i Ante se dugo znamo i puno smo puta komunicirali i ozbiljnim temama i ozbiljnim svemu i to je pozadina ovoga što on u biti rekao. Hvala na lijepim riječima i na potpori. To mi u ovom trenutku svakako znači. Hvala ti.